Analiziramo što se događa u hrvatskoj politici sa Višeslavom Rausom sa Fakulteta političkih znanosti. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan. Za početak, ova aktualna situacija, s jedne strane, dakle, incident u Uzdolju pokraj Knina, reakcija Plenkovićeva, reakcija Kolinde Grabar-Kitarović, prvi korak, nakon toga serija napada iz vlade Republike Srbije, dio i uvredljivih, prvenstveno kad govorimo o istupima ministra vanjskih poslova Dačića. Mm-hmm. Kako to komentirate? Ok, krenemo od ovoga da ono što se dogodilo u Uzdolju i ono što se dogodilo u Viškovo kod Rijeke nisu iste situacije. Da. Pustimo sad to što mi još ne znamo što će sud reći, je li taj sukob u Viškovo bio na nacionalnoj osnovi. Ili oko parkinga. Ali čekaj da jest. Možda, to je sukob dva pojedinca, od kojih je možda jedan u afektu krenuo tako ga vrijeđati. A Uzdolju je ovo očito smišljena bila akcija protiv ljudi koji su srpske nacionalnosti, koji su gledali klub iz Beograda. Dakle, nogometni klub koji je igran i bio prijenos. Dakle, tu vidimo da je to bila smišljena akcija koja očito ti počinitelji su to htjeli napraviti tom motivacijom. Ne? Ovdje u Rijeci možda to jest na kraju ispalo da je ovaj njemu psovo nešto, kontekst je drugačiji. Motivi su sasvim drugačiji. Dakle, to bi trebalo paziti. To je jedna stvar. Druga stvar, ima li u Hrvatskoj nasilja? Ima nasilja. Vidjeli smo bivši ministar vanjskih poslova Kovač i onda iznio jednu statistiku. Međutim, ta statistika pomalo je varljiva. Zašto? Zato što nam govori o ukupnom broju napada, ali trebalo bi njih ili takvih incidenata, trebalo bi podijeliti sa, ne znam, brojem stanovnika. E pa onda, jesmo li mi najgori u EU po tome? Naravno da nismo. Ali trebamo usvijestiti. Treba li uopće razmišljati, biti u fokusu stavljanja nekih top lista? Ili? Tako je, to je uvijek potpuno krivo, onaj whataboutism. Dakle, vidimo neki problem da kažete, ne, ali kod drugih je gori problem. Pa to ne znači da je kod nas nema tog problema. Dakle, bismo li mi kao društvo trebali osvijestiti da postoji jedna dosta visoka razina A nasilja, B čak opravdavanja nasilja iz različitih razloga i da postoji nasilje na nacionalnoj osnovi? Postoji. Postoji. Dakle, vidjeli smo ovo Uzdolju, vidjeli smo prije i nekakvih grafita po pravoslavnim grobljima, sličnih stvari. Dakle, to smo vidjeli. I ne možemo to opravdavati ili zatvarati oči pred tim, bez obzira što također možemo govoriti da postoje izjave koje dolaze iz Beograda koje su potpuno izvan diplomatskog okvira i gdje predsjednik Republike Srbije ne može biti vjerodostojan kad komentira stvari iz 91. kada znamo što je on radio 91., 92., 3. itd. I četvrte. Tako je. Dakle, on nije bio nekakav član nekog NGO-a u Beogradu pa da on sad to komentira, ali tako, mislim. Tako da on to potpuno nevjerodostojan. Također, treba znati da i prije ovih reakcija gdje je i zastupnik Milorad Pupovac rekao stvari koje su isto potpuno izvan okvira jer stavlja se neke znakove jednakosti među RH i NDH koji niti pravno politički povijesno ne postoje, niti su potpuno deplasirani naravno i sadržajno. Treba također znati da su to samo dočekali neki, jer postoji jedan dio birača, a i članova HDZ-a, koji stalno traži zapravo razlog da Plenkoviću to natura kao veliki krimen što surađuje s SDSS-om. A mi znamo da SDSS, ali i druge stranke nacionalnih manjina, surađuju sa vladom koja god već je, već dugi niz godina i to je sad jedno drugo pitanje kako funkcionira naš sabor i kako funkcioniraju te većine, je li to uvijek nužno, nije nužno, šta to znači podupirati vladinu većinu itd. Ne? Ali ta teza da kao hrvatska vlada ovisi o zastupnicima SDSS-a je malo i nategnuta. Možda ona, možda i bi bilo matematički i politički nategnuta. Možda bi preciznije trebalo reći ovako, kada manjine bi prestale podržavati Plenkovića, onda bi Milan Bandić sa takozvanim žetončićima došao na svoje. Možda točno, je to zapravo točna definicija problema. Točno, mislim, uvijek postoji i ona druga strana priča. Ne? Na kraju krajeva Milan Bandić kontrolira i neke druge zastupnike nacionalnih manjina. Ne? Tako da, mislim, možemo otvoriti niz drugih pitanja. Pitanje je, ok, postoji li neki drugi predstavnici srpske zajednice u Hrvatskoj koji nisu SDSS? Ne? Mislim, ta scena je također pluralna, ali tako. Ne? Tako da, mislim, stvari nisu tako crno-bijele. Ali postoje očito neke koji su jedva dočekali da opet mogu upirati prstom, eto, hrvatska vlada ovisi o Miloradu Pupovcu. Prije nego što uđemo u tu dinamiku unutar samog HDZ-a, izostanak reakcije Kolinde Grabar-Kitarović adekvatne, po mišljenju barem dijela javnosti, na sam incident. Je, ona pa kao i još njen protukandidat Miroslav Škoro, očito se boje da bi nekom čvršćom reakcijom mogli
otuđiti dio svojih birača. To je sasvim jasno. Ne? I zato tu nekako laviraju i pokušavaju stvari kontekstualizirati koje ipak ne treba kontekstualizirati. Ono što treba kontekstualizirati su relacije SDSS-HDZ. I hoće li puknuti vlada na ovome, vjerojatno neće. Mislim, zato što niti HDZ niti SDSS su sad paše da se ide na izbore, jel tako? Mislim, i Pupovac će periodički pjevčice, da tako kažem, ali onda će se primiriti i ostaće u vladi. Je li on u pravu kad kaže da se ignorira ovakve incidente? Jesu, ok. Ali je li u pravu kad uopće spominje kraticu NDH u kontekstu RH? Ne može nikako biti u pravu. Mislim, kako bi se plus, učili? Pazite, on je zastupnik u Hrvatskom saboru. Mi smo članica Europske unije. Mislim, govorite, sad ću ja ići nekoga pod navodnicima tužakati na neku višu razinu, je deplasirano. Mislim, ako je član vladine većina, to rješava unutar vlade, onda to rješava kao saborski zastupnik, onda... Je li to odgovor koji će vrlo vjerojatno dobiti s bilo koje adrese koje eventualno bude tako pisao? Tako je. Mislim, može se obratiti DORH-u, može se obratiti... Koalicijskom partneru, pravobraniteljici, policiji. Dakle, ima niz mehanizma gdje on kao saborski zastupnik ima puno alata kojima može djelovati. Ne? Je li to temeljni u ovom trenutku dnevno politički problem? I ovo mora biti interna stvar, RH, mislim, predsjednik Republike Srbije nema tu šta govoriti. Mislim, može on naravno komentirati kao bilo kao što drugo, ali mislim da njegove observacije ne trebamo previše ozbiljno shvaćati. Znači li to da se slažete sa taktikom koje je pribjeglo Ministarstvo vanjskih poslova? Oni su poslali jedno prilično jako priopćenje, sadržajno, ne možda u formi, ali sadržajno, vidimo to po reakciji koju je uslijedila iz Srbije. Točno. Za rat je kriva velikosrpska Miloševića politika. Točno. Točka. I nakon toga ništa. I ništa. Ne ulazi dalje u priču, jer mi znamo... Grlić Radman jučer pred vladom nama je isključivo želio govoriti, rekao je da je sve rečeno u priopćenju što je trebalo biti rečeno i da je on fokusiran na predsjedanje Europskom unijom. Ne, to je pametna taktika, jer inače ćemo se sad samo početi nabacivati blatovi i ništa nećemo korisno napraviti za bilateralne odnose Hrvatske i Srbije. Ne? I bilo je, oni su na kraju rekli, Hrvatska dalje podupere put Republike Srbije u EU. I? Amen. Vratimo se još samo nakratko na Milorada Pupovca. Je li zapravo i to izvor svih njegovih problema da on s jedne strane podržava vladu za koje bi se dalo iščitati iz njegovih izjava da i on smatra kao opet dio oporbe da koja dozvoljava puzajuću radikalizaciju ili toleranciju nekih radikalnih ideja? Da neki njegovi kolege saborski zastupnici iz najveće stranke iz HDZ-a da su odgovorni za to ili neki ljudi koji... Ali i dalje rade... ostaje u tuči. Da, mislim, a on je tu u jednoj schizofrenoj situaciji. On s jedne strane može reći svojim biračima, bolje je da sam s vladom, dobit ću više za vas, postići ću više za vas, dakle za primarno birače kojom se obraća, dakle članovima Srpske zajednice. Kaže, bolje je da sam tu nego da sam u oporbi, ne mogu toliko učiniti. Da, s druge strane, on naravno ne može, mislim, svom koalicijskom partneru do kraja reći pa zašto imaš ovog čovjeka u saboru, zašto imaš ovog čovjeka na toj ili toj funkciji. To je istina. Može li on kao svaki drugi zastupnik rogoboriti i govoriti, gledajte, dopuštaju se stvari koje su kod nas protuustavne, koje su protuzakonite? Naravno da može. Ali mislim da ništa ne postiže osim što će izazvati samo protu reakciju gdje se onda neće ozbiljno shvatiti njegove ovoga primjedbe kada spominje NDH. Mislim, kada on kaže da postoje ljudi koji simpatiziraju taj režim i sjećanje na taj režim, to je točno. Postoje li oni i u ili oko glavne stranke? Postoje. Da. Ali to još ne znači da, mislim, bi on trebao sad govoriti da je današnje društvo i država u Hrvatskoj da podsjećaju na ta vremena, jer mislim šta, samo unosi paranoju i strah među naše sugrađane srpske nacionalnosti koje, mislim, ništa oni ne dobivaju od toga, ništa svi mi ne dobivamo od toga, samo, mislim, se unosi strah bez veze. Krenimo sad na odnos unutar HDZ-a. Jučer prije podne Stevo Culej na Facebooku objavljuje status koji prenose gotovo svi mediji. U njemu piše Pupovac odlazi iz koalicije. Kasno navečer Andrej Plenković pred novinarima jedino što ima za reći je da nije vidio, odnosno da nema informaciju o toj poruci saborskog zastupnika. Nema ih tako puno, čini mi se. I da je jedno kurtoazni odgovor o tome da je službena politika HDZ-a to i to. Kakvi su odnosi unutar HDZ-a? Ne, zastupnik Culej definitivno predstavlja taj dio stranke i taj dio biračkog tijela, na kraju krajeva vezanog u stranku, koji u startu smatra da je to jedan od krimena Andreja Plenkovića i koji zapravo nikako ne može prihvatiti politiku koja kreće još od Ive Sanadera, a to je suradnja s SDSS-om. Ne? I dakle, uvijek će to, onda će tražiti način kako bi time mahali, kako bi
pokušali uzdrmati vodstvo, sadašnje vodstvo HDZ-a i Plenkovića, i na kraju krajeva to se onda prelama i preko ove priče oko predsjedničkih izbora, i zato je predsjednica Grabar-Kitarović tu jako oprezna da ne bi slučajno ispalo da je ona previše na istim pozicijama kao Plenković, nego zbog toga što pokušava i te birače i taj dio HDZ-a zadržati za sebe, tu onda pokušava malo lavirati. Iako možda ona osobno i takako shvaća ovaj problem koji se dogodi u Uzdolju i vjerojatno bi u nekim drugim okolnostima drugačije reagirala. Imamo sada još jedan aspekt, tu je tko će prevladati unutar HDZ-a, odnosno koliko sve te situacije u HDZ-u mogu destabilizirati samog Plenkovića. Da, mislim, ovo je nešto što on nije mogao predvidjeti. Tako, ne možete znati hoće li nekakvi huligani ići nekoga napadati po nacionalnoj osnovi. Mislim, nemate baš takve policijske moći, nemate kao onaj jedan film gdje predviđamo zločine unaprijed. Svaćate, ali mislim... Govorimo o Kovaču, Culeju... Ne, stvari će se smiriti u trenutku kad krene formalna kampanja. Mi smo već vidjeli par nekih naznaka kako su došli iz HDZ-a gdje se kaže Miroslav Škoro je glavni protukandidat Grabar-Kitarović, kao zapravo borba, kao da je borba na desnom centru i desnici, a kao da je tako sve jedno što postoji Zoran Milanović. Osim i drugi izazivači se. Osim Štira. Da, mislim, ja i dalje mislim da koliko god je Škoro veliki izazivač za, koliko god ove ankete pokazuju da bi on u drugom krugu pobjedio Zorana Milanovića i da je veliki izazivač za Grabar-Kitarović, mislim da u konačnici, kad gledamo cijelo biračko tijelo u Hrvatskoj, ipak ne treba zanemariti da je ipak jedan puno realni scenarij da kandidatkinja i aktualna predsjednica HDZ-a i kandidat SDP-a budu ti koji se zapravo bore za mjesto predsjednika, odnosno predsjednice, i da kad krene formalna kampanja, Andrej Plenković i vodstvo HDZ-a će opet reći dobro, ok, sad se opet mora biti mir u kući, moramo sve ove stvari podmest po tepih kako bismo spriječili scenarij koji ne želimo. A to je recimo Zoran Milanović na Pantovčaku, jer time on može mahati, ok, to je definitivno scenarij koji želimo spriječiti. Ne? Pita jučer Jadranka Kosor u našem programu, hoće li i onda branitelji koji se sada bune ići do te mjere, odnosno te udruge, da organiziraju i neki šator i daje odmah odgovor, misli da neće ovaj put? Ne. Dakle, ono što će još biti naravno osjetljivo u sjeni ovog što smo sad svjedočili ovih dana, a što će biti osjetljivo i kakve će poruke slati predsjednički kandidati i kako će se braniteljske udruge ponašati, i onda i u kontekstu, dakle, koalicijskog partnera SDSS-a, je naravno obljetnica vukovarske tragedije. Znači, to je još jedna od svih ovih, znate kako imamo od ranog proljeća pa do ljeta, jeseni, imamo taj niz ove komemoracija koje se koriste. Snimite da se to ovaj puta preklapa vremenski sa potencijalno vrhuncem političke kampanje. Vrhuncem kampanje, tako da to će biti dosta osjetljivo. Što za odnose u HDZ-u, odnosno za Andreja Plenkovića, znači situacija u kojoj Kolinda Grabar-Kitarović osvoji još jedan mandat ili situacija u kojoj izgubi izbore? Mislim, zapravo, s obzirom da je dio kritičara Andreja Plenkovića nju pokušavao prvo napraviti kao alternativnu vođu, onda su se uhvatili drugih. Na kraju krajeva ovaj projekt Škoro je djelomično dio unutarstranačke oporbe, dio izvanstranačke oporbe, ali opet prema Plenkoviću. Mislim, za njega nema idealnog scenarija. Idealni scenarij ipak je najpoželjniji scenarij da Grabar-Kitarović ostane. Zašto? Zato što može reći, ok, podbacili smo na europskim izborima, ali naša kandidatkinja je osvojila još jedan mandat. Jer ako izgubi, onda doista oporba u stranci može jačati. Da. A kažem, s obzirom na profil jednog i drugog kandidata, paradoksalno, naravno da bi bilo, ako već ne pobijede Grabar-Kitarović, bilo bi bolje da ima tamo Zorana Milanovića, koliko god on zna biti ovako dosta žustar sugovornik, da tako kažem, negoli Miroslava Škoru. Jer nije stvar samo Miroslava Škoru, nego je stvar u tome u osobama i skupinama koje njega podupiru. A i pokazalo se, u hrvatskoj politici da i premijeru i predsjedniku odgovara kad ovaj drugi nije iz iste stranke, jer onda dinamiku političkog života mogu kanalizirati u nekakvo salonsko nadmetanje. To puno lakše čak nego kad je u pitanju kohabitacija iz istog tabora. Tako, i na kraju bi se vjerojatno oni nakon puno koškinja dogovorili po sličnom modelu kao što su funkcionirali Sanader i Mesić. Ne, prvo je bilo puno otrovnih strelica, na kraju je jedan mirni suživot nastao koji naravno može značiti da će biti neki truli kompromis oko nekih kadrovskih rješenja gdje će biti meni ovo veloposlanička mjesta, tebi ova. Naravno da to nije idealna situacija za hrvatsku javnu upravu.
Jučer kolegica Modrić pak međutim postavlja još jedno pitanje korak dalje, a to je s obzirom da je Kolinda Grabar-Kitarović ipak pokazala svojim nastupima u onom periodu kada je bila opuštena, a ne koncentrirana kampanju, da se njezini stavovi u mnogo čemu razlikuju od Andreja Plenkovića, pogotovo svjetonazorski i tako dalje. Kolegica Modrić se pita što možemo očekivati eventualno onda od predsjednice u eventualnom drugom mandatu, kad više neće reizbora i ne treba više uopće voditi računa o tome što kaže HDZ ili Andrej Plenković. To je jedan dio priče. Drugi dio priče je da upravo u ovom kritičnom trenutku pred kampanje i početka formalne kampanje, da je premijer i šef HDZ-a izvršio određen pritisak na nju gdje kaže ok, ako želiš ostati još 5 godina, trebaš me i trebaš doista potporu HDZ-a, ali za uzvrat očekujemo da budeš više suradljiva u drugom mandatu, naravno uz pretpostavku da Andrej Plenković ostane premijer. Još dvije teme, samo kratko da prokomentiramo, a ne tiču se ovih svjetonazorskih, odnosno međunacionalnih odnosa. Martina Dalić jučer izlazi iz središnjice HDZ-a, Andrej Plenković samo nakon toga nudi jedno nedorečeno objašnjenje da je bez spremnosti da uđe u konkretnije detalje, da su razgovarali o ekonomiji i da redovno razgovaraju. Ha, mislim, kao što znamo, imamo prilično dobre informacije iz Njemačke da nam je nova recesija u EU na pomolu. Vidimo ove nezgodne situacije koje se događaju u Italiji, vidimo neke naznake kao da smo mi sad gore spremni nego prije. Ja mislim da smo ipak bolje spremni, jer treba gledati i ovu političku dimenziju. Sada smo kao članica EU na pragu ulaska u fiksiranje tečaja naspram ulaska u eurozonu. Vidimo i da se drugačije zadužimo. Mislim da smo sad zapravo spremni, što onda naravno ide na ruku aktualnoj vladi. Jesu li oni doista razgovarali o ekonomiji? Moguće. Moguće, ali je li možda na pomolu neko novo kadrovsko rješenje gdje ona ulazi u tu kombinaciju? Moguće, također. Ne? Jer vjerojatno su procijenili da su se, znate, u Hrvatskoj ljudi imaju vrlo kratko političko pamćenje, da su se stvari slegle i da neće to biti jako odiozno u javnosti ako ona opet bude u nekoj kombinaciji. Ne? I za kraj, Andrej Plenković ulazi u jesen u kojemu prijete najmanje 3 štrajka već na samom početku školske godine. Da. Koliko to može biti izazovno? Da, mislim, trebamo vidjeti sad kako će ministar Marić naravno i reagirati na pritiske iz zdravstva i na ono što je, dakle, ministar Kujundžić je jasno stao iza kolega iz svog resora i očekuje da tu dođe do povećanja kao što su bili u drugim resorima. Mislim, treba će balansirati. Danas je puno bolja proračunska situacija, međutim, treba sad stezati remen kako bismo kad dođu ove mršave krave imali za crne dane, jer dok su tuste krave, lako je onda ovoga štediti. Ili biti rastrošan. Prema tome, vjerojatno će biti nekih popuštanja. Bliži se naravno onda i ta izborna godina 2020. kada svi znamo da onda svi krenu cijediti proračun, odnosno a svaka vlada bude puno više ovoga spremna odriješiti kesu, što bi se reklo. Dakle, tu će se vidjeti je li ministar Marić doista drugačiji od svojih prethodnika ili nije. I koliko može li izdržati snaga unutar vlade. Pritiske, tako je, da. Gospodine Raus, hvala vam na gostovanju i na ovoj analizi. Bilo je svakako vrlo zanimljivo čuti vaš pogled na to. Hvala na pozivu.